Brodogradnja je važna grana i većina država ulaže u brodogradnju. Ali ono što je problem je ovo što je rekao kolega Troskot. Ako naši poduzetnici se ne mogu javiti za potpore u ovom trenutku i kaže se nema dovoljno sredstava, moraju postojati nekakvi kriteriji, moramo odrediti svoje prioritete, moramo se ponašati strateški, moramo vidjeti gdje ulažemo. Dakle, tako paušalno sigurno neću davati ocjene, nastojim biti ozbiljan čovjek i političar, dakle, a ozbiljna politika zahtjeva strateško promišljanje i nedjeljenje novca državnog po babi i stričevima. To je, nažalost, u nas slučaj. Uostalom, ove afere, pitala je vaša kolegica Mlinarić o ministrima, ove afere kojima svjedočimo su se upravo događale istrage DORH-a zbog dodjele državnih potpora, gdje se državne potpore dodjeljuju na temelju toga tko je na čijem spisku. Je li netko na popisu Milorada Pupovca, taj će dobiti državnu potporu, pa taman to bila automehaničarska radnja Strpinske ceste ili tvrtka koja se bavi ukopom iz Dvora na Uni, mi zapravo nemamo niti strateško promišljanje, niti kriterije. Kada preuzmemo odgovornost za ovu državu, a to nam je cilj, uostalom ja sam uvjeren da do izbora će MOST biti jedina alternativa Hrvatskoj demokratskoj zajednici. Vidimo da većina mladih birača podupire upravo MOST, znači vrijeme radi za nas, tada će se sve promijeniti. Neće biti više ni dvostrukih kriterija i strateški će se promišljati o ovoj zemlji. Nisam rekao to, rekao sam da treba strateški promišljati i da ne može netko imati pravo da dobije državnu potporu, a netko drugi ne. Moraju postojati jasni kriteriji.